Dobro večer svima i želim vam Božji blagoslov. Jučer smo započeli naše putovanje u pronalasku za srećom i danas ga svi zajedno nastavljamo sa pastorom Darijem Zakormilom i stajemo na luku koja se zove usamljenost. Naravno, ovdje nikom ta riječ nije poznata, zato što svi sjedimo u dvorani puno ljudi, kao što vidim, nitko ne sjedi sam. I možda bi trebali definirati tu riječ, jer očito ne znate što znači. Ali znamo da zapravo nije tako i da su se svi susreli sa tim. I upravo večeras ćemo reći nešto više o tome. Pitanje je kako to da u gradu od 4 milijuna stanovnika, kako to u susjedstvu ili zgradi sa još 50 stanara ili u ovoj crkvi gdje svi zajedno sjedimo, svatko od nas se opet ponekad osjeća usamljeno. Kao i svaku večer, započet ćemo sa psihološkom stranom onoga što osjećamo i našeg stanja, pa bih pozvala studenticu Ivu Jagić da nas povede u tome. Dobar večer svima. Pa evo ga za početak. Vjerujem da ste u posljednje vrijeme mogli primijetiti da se sve više mjeri zapravo razgovara o samoj problematici usamljenosti. Pa evo i u psihologiji se može primijetiti da su se sama istraživanja počela pomicati. Znači, na početku su se više usmjeravala na stariju generaciju, od 65 godina pa plus, koliko su oni često i u kojoj razini usamljeni, dok u današnje vrijeme se i sve više ispituju usamljenosti kod puno mlađih osoba, i kod djece, i kod osoba zrele, odrasle dobi. Zato također, kao što je Ana postavila pitanje, znači kako je to moguće da osobe u današnjem svijetu u tolikoj mjeri su zapravo usamljene sa svim društvenim mrežama koje nam omogućuju da smo u konstantnom kontaktu sa drugim osobama, kako je moguće da smo se svi mi, barem u jednom trenutku, osjećali usamljenim i susreli se sa tim terminom. Pa evo, da bi odgovorili na to pitanje, potrebno je zapravo odgovoriti na to pitanje što je to zapravo usamljenost. Većina ljudi smatra da je samo usamljenost to stanje izoliranosti i samoće, ali zapravo je to emocionalno stanje. To je stanje uma koje nas zapravo dovodi do izaziva taj osjećaj ispraznosti, samoće i nepoželjnosti, izoliranosti. Znači, to je neka percepcija da mi nismo poželjni. Znači, osobe koje su usamljene imaju želju da ostvare kontakt sa drugom osobom, ali samo to stanje uma ih sprječava da to ostvare. Također se može primijetiti da osoba koja je možda socijalno izolirana, ona nije nužno i usamljena, dok osoba koja je okružena velikim brojem ljudi, ona može biti usamljena. Znači, imamo primjerice studenta koji je došao u novi grad, znači preselio se i on će na svom fakultetu biti konstantno okružen sa novim kolegama i prijateljima, ali se oni dalje može osjećati usamljenim. Što nas zapravo dovodi do sljedećeg pitanja. Što su to zapravo uzorci usamljenosti? Znači, istraživanja pokazuju da tu ima neke genetske predispozicije, da ima neki genetski utjecaj. Ali većina istraživanja se više usmjerava na te neke socijalne utjecaje, koje su u većini slučajeva, znači, rastava, smrt supružnika, fizička izoliranost ili selidba. Također se mora naglasiti da neće svaka osoba jednako reagirati na te neke životne promjene. Znači, sama usamljenost je veoma složena emocija i mora se pristupiti jako individualiziranim pristupom. Znači, osoba, kao što sam rekla, neće jednako reagirati, te kod same terapije se mora uzeti u obzir koji je uzrok te usamljenosti. Znači, nećemo jednako pristupiti osobi od 65 godina, primjerice, koja je upravo izgubila svoju supružnika, kao i djetetu koje u školi ne može imati prijatelje. Znači, mora se usredotočiti koji su to uzroci, te individualizirani pristup. Također, istraživanja pokazuju da osobe koje su niskog samopouzdanja, one od početka imaju tu neki mentalni sklop da one zapravo nisu dovoljno vrijedne, da one budu da dobiju pažnju drugih osoba, da one budu voljene, da one budu prihvaćene od društva. To ih zapravo odmah sprječava i zapravo ih vodi da imaju toj kroničnu usamljenost te kasnije depresiju.
Kad spominjemo depresiju, znači važno je također spomenuti da je sama kronična usamljenost je zapravo i simptom depresije koji zapravo zahtijeva da se dobije stručna pomoć. Također istraživanja pokazuju da osobe koje žive same, one u većoj mjeri iskazuju da su one usamljene. Također se može primijetiti da taj trend da osobe žive same se povećava već od 1980. godine, čak 30% ljudi živi samo u današnje vrijeme. Također se može primijetiti da je samo usamljenost povezana sa nekim fizičkim simptomima o kojima ćemo nešto više kasnije reći. Također je povezana sa stresnim životnim uvjetima rada, te također sa malim brojem socijalnih veza, ali također istraživanja pokazuju da nije toliki naglasak na broj socijalnih veza, već na toj kvaliteti tih socijalnih odnosa. Znači, sama ta subjektivna percepcija te kvalitete odnosa je puno važnija. Primjerice, istraživanje koje je provedeno na američkom uzorku, gdje ih se pitalo ispitanike koliko imate osoba kojima se možete obratiti kad imate neki problem, znači da imate osobu od povjerenja. Kada su usporedili rezultati od 1985. godine i 2004. moglo se uočiti da je došlo do pada tog broja. Znači, početno je bila prosječni broj 3 osobe kojima su se oni mogli povjeriti. Danas, zapravo u 2004. godine, to je bilo samo 2 osobe. Također se primijetilo porast postotka osoba koje su izjavile da oni nemaju nikoga kome se oni mogu obratiti. Na početku je bilo 10%, 2004. godine je bilo 25%. Također se može primijetiti da osobe koje su u braku, one su u manjoj mjeri iskazuju tu neku osjećaj usamljenosti, ali u slučaju da one ne povezuju svog bračnog druga kao osobe koje imaju povjerenja, u tim situacijama zapravo to ne vrijedi. Te osobe koje nemaju povjerenja u svog bračnog partnera, one su usamljenije. Također, kao što sam i ranije rekla, sama rastava i smrt supružnika je također visoko povezana sa samom usamljenošću. Pa zapravo kada možemo spomenuti koje su to same posljedice usamljenosti, gdje se moramo usmjeriti da i one imaju i fizičke i psihičke posljedice. Od samih fizičkih posljedica tu su kardiovaskularne bolesti i moždani udar, pri čemu se to na neke može objasniti da osobe koje su usamljene, one, njihova prehrana se više temelji na nekim više masti, one manje vježbe koje zapravo na neki način vode do određenih oblika kardiovaskularnih bolesti. Također se očituje povećana razina stresa, pri čemu osobe koje su usamljene, one određenu situaciju procjenjuju puno stresnijom od osoba koje nisu usamljene. Znači, oni će istu situaciju procijeniti visoko stresnom, dok će osoba procijeniti kao srednje stresnom. Također se očituje da osobe koje su usamljene, one imaju određene poteškoće spavanja, što im onemogućuje da se u potpunosti opuste, da napune svoje baterije, što također pogoduje i da su stalnom osjećaju stresa i napetosti. Također, osobe koje su usamljene, one u većoj količini konzumiraju alkohol. Također se očituje neko antisocijalno ponašanje, pri čemu usamljene osobe, one automatski negativnije procjenjuju njihove interakcije sa drugim osobama, te na taj način ne ostavljaju negativni dojam na druge osobe. Također je povezano sa padom kognitivnih sposobnosti, sa padom u kvaliteti donošenja odluka, promjenama moždanih funkcija koje su ključne za kontrolu izvršnih funkcija. Također sa kronična usamljenost dovodi do depresije i u nekim slučajima suicida, gdje je zapravo jako važno da osoba potraži i stručnu pomoć. Pa evo ga, ako ste se kroz ovu prezentaciju mogli možda prepoznati u nekim simptomima, nadam se ne baš, ali vjerujem da smo se svi našli u osjećaju da smo se osjećali usamljenima, da smo trebali nekome da se obratimo. Sad se postavlja pitanje što zapravo ja mogu napraviti. Pa evo za početak, važno je primijetiti da i zaključiti da sama usamljenost predstavlja nešto i što nam treba ukazati da se nešto treba promijeniti. Znači, mi trebamo napraviti neku promjenu. Također, važno da se usmjerimo i da zapravo prepoznamo kako ta usamljenost utječe na naš život, kako ona utječe na naš psihički i fizički život. Te se zapravo preporuča da se osobe uključuju u društvene aktivnosti koje toj osobi predstavljaju neku ugodu. Jer na taj način, ako smo uključeni u neke društvene aktivnosti, socijalnu sredinu, to nam povećava vjerojatnost da ćemo se mi susresti s nekom osobom
stvarati neki kontakt. Također se preporuča da se mi usredotočimo na neke tuđe potrebe. Na taj način mi prebacujemo samu usmjerenost naših negativnih emocija koje će nas zapravo čuvati u tom nekom balončiću negativnih emocija, te se mi preusmjeravamo na druge osobe. Također se zapravo treba fokusirati na razvijanje odnosa sa drugim osobama. Znači osobama s kojima primjećujemo da se osjećamo ugodno u njihovom društvu, s kojima možemo dijeliti neke vrijednosti, neke interese. Također je potrebno promijeniti samu perspektivu. Znači osamljene osobe, one imaju početnu znači, perspektivu da će se dogoditi nešto najgore. Očekuju odbijanje kada će biti u socijalnim odnosima, očekuju nešto najgore. Zato je potrebno da se ta promijeni perspektiva i da očekuju nešto najbolje, očekuju nešto puno bolje, te još na kraju da imaju tu neku pozitivnu perspektivu. Znači da su, ako su u kontaktu s nekim osobama, da se ne usmjeravaju isključivo na negativno, već zapravo pokušavaju pronaći nešto pozitivno iz cijelog odnosa. Pa evo, ovo su neke kratke smjernice koje vjerujem da možemo primijeniti ne samo kad se osjećamo usamljenima i već u drugim situacijama. I evo ga, to bi bilo sve od psihološke teme za večeras. Hvala. Hvala Ivi. A bol i nevolje sve će proći je naslov pjesme koju će nam izvesti obiteljski dio skupine Agape. Kad bi nebo bilo stvar što kupit se da, izgubljen bi bio sirot ja. Bol i nevolje sve će proći. Prekasno, brate, prekasno, ali znaj, bol i nevolje sve će proći. A sad, djete, čemu suza ta? Zov život Bog nam sprema glem. Bol i nevolje sve će proći. Prekasno, brate, prekasno, ali dovoljan mi je jedan. A večeras na pitanje usamljenosti pastor Dario Kovačević ponudit će odgovore koje ni znanost nije ponudila. Dario, izvoli.
Sve vas lijepo pozdravljam večeras. Meni je zadovoljstvo bilo sjediti ovdje, pa mi se sve ne da ustati, kako mi je bilo lijepo. Ali evo, moram sam se uz ove naše udobne stolice dići i tu doći pred vas. Evo, meni je zadovoljstvo. Ja se radujem večeras da mogu podijeliti ovu temu s vama, jer jako su dobri savjeti večeras. Ne zato što sam ja spremio, nego zato što je to ono što nam Bog daje, a ja sam sretan kad mogu pomoći čovjeku sa nekim informacijama koje će mu uljepšati i olakšati život. Pa znate kakva je jučer praksa bila, ne moram ponavljati, ja bih se samo kratko pomolio, pa idemo na našu temu večeras o usamljenosti. Dragi naš nebeski Oče, mi želimo večeras da ti nama progovoriš, da doživimo tebe kroz tvoju riječ, da dobijemo odgovore na naša pitanja, da doživimo tebe kroz tvoju riječ, a da te molimo za Svetog Duha da bude među nama i da uživamo u tvojoj istini, u tvojoj ljubavi, u tvojoj prisutnosti. Hvala ti na tome, Kristovo imenu. Amen. Kao što ste već čuli, riječ je o usamljenosti. I usamljenost je zapravo jedan veliki, veliki kradljivac sreće. Jer usamljenost, kažu 80% ljudi koji dolaze kod psihologa, kod stručnih osoba na terapije, je zbog usamljenosti. To je mnogo raširenije nego što mi mislimo i što govorimo. Ovo vam je poznat ko je na Elvis. Njega su 6 mjeseci prije njegove smrti pitali: ti si kao dječak maštao da budeš poznat, popularan, slavan, sretan. Da li si ti sretan? Da li si ti sretan? Pitali su Elvisa Prislija. Evo što je on napisao. Prevešću slobodnim terminom. Vraški sam usamljen. Vraški sam usamljen. Pazite, čovjek koji ima oko sebe, pa može prstima puknuti šta god je htio mogu imati. Ali on je usamljen. Nije on bio jedini. Prepoznajete njega, Alberta našeg dragoga, koji za njegovo vrijeme kaže: čudno je to, kaže on, da za mene cijeli svijet zna, a ja sam tako usamljen. Ja sam tako usamljen. Ajmo mi sada opet se vratiti na našeg Zakeja. Idemo pročitati i opet onaj događaj što smo jučer. Sad idemo opet iz druge perspektive pogledati, jer rekao sam da je njegov život jako kompleksan, jako zanimljiv i nalazimo uvijek nešto zanimljivo. Svako veći ćemo naći jednu zanimljivu misao koju ćemo morati danas isto tako podvući. Pa kaže, Isus uđe u Jerihon, u veliki grad, i pođe kroz grad. Na jedan put se pojavi čovjek imenom Zahej. Bijaše on carinički starješina i bogataš. To smo jučer nešto govorili, a danas ćemo spomenuti ovu jako važnu stvar. I kaže ovako: nastao je da vidi tko je Isus, ali nije mogao od mnoštva naroda, jer je bio maloga rasta. Zato potrče naprijed, uspe se na divlju smokvu da ga vidi, jer je tuda morao proći. Jako zanimljiva situacija, i to je ono što je i naša Iva jako dobro podcrtala. Danas svi hrle u grad, a u gradu svi usamljeni. Kaka je to ironija? Ljudi oko vas, mnoštvo ljudi oko vas, a vi usamljeni. Pa kako je to moguće? Vidite u situaciji Zaheja oko... Mi smo pročitali sad. Šta se dešava? Na ulicama grada gužva. Gužva, bude gužva uvijek kad bude neki koncert, odite do trga, pa to je gužva, i onda jedanput neki čovjek tamo sam sjedi na drvetu. Zamislite vi taj prizor. Neki ministar. Da vidite ministra Čubankovića prošlog, ili da vidite nekog saborskog zastupnika na drvetu. To je bila čudna situacija. Međutim, ovdje se krije jedna tragična istina. On je među ljudima, a usamljenja. Pazite, mi ovdje govorimo sada o poznatim, popularnim, dobrim likovima koji su bili usamljeni. A mi sad govorimo o čovjeku koji je bio negativan. Zamislite koliko je tek on bio usamljen. Kaže majka Tereza: usamljenost i osjećaj da nisi poželjan je najgore siromaštvo. Koliko god je on bio bogat,
On je bio jako siromašan jer je bio usamljen. I ovu sam ilustraciju već pričao prije jedno 2 godine. To mi je toliko interesantna ilustracija da je moram ponoviti. Znate da sam prije 3 godine sam se doselio u Zagreb, a prije toga sam živio u Puli, živio sam sam. I znate koja je to gnjavaža kad morate peglat košulje? Ko od muških voli peglat košulje? Vidite, niko ne diže ruku. Zato što je to muka. I onda sam ja shvatio jednu stvar. Ja sam kupio odijelo, jedno fino, koje imate onako pod prsluk ovdje, gore, do ovdje ovako. I onda sam ja samo ispeglo ovo tu gore. Samo to ispeglo fino, ovo se ostalo zgužvano. I ja to fino skužio, ja u toku dana, to se malo ispeglo ono i tako, to mi super. I onda kad me ljudi pozovu u posjetu, dođu kod nas na ručak, daj skini se, raskomoti se, ne, meni hladno, moram biti. E, a upravo je to što ljudi danas rade. I to je zanimljiva stvar. Mi se nasmiješimo ljudima, pokažemo to malo naše lice naprijed, sve je u redu, a iznutra smo usamljeni. Ja sam siguran. Jako je teško priznati usamljenost. Majka Tereza, kad smo kod nje već, ona je rekla da je usamljenost kao guba. A niko ne želi priznati da je gubav. To je ona isto rekla. Niko ne želi, jer to je nekako ono, ja si jadan, sam si. Pa tako se osjećaju ljudi, jadno, jer su usamljeni. A niko to neće priznati, svi to krijemo sa lijepim osmijehom. Jako je teško to priznati. Mi smo već čuli razloge usamljenosti, zato to neću ponavljati, ima ih dosta. I fino je to, ima, baš mi je pomogla u tome. Rekla je čak i ovoga posljedice usamljenosti od depresije, očaja, samousuđivanja, imamo nepodnošljivu dosadu, isto tako. Međutim, ja volim razmišljati o onoj duhovnoj perspektivi zbog koje i zapravo ovdje govorim. Jer mnogi ne razumiju jednu dublju malu stvar zbog usamljenosti. Samoća i duhovnost. Mi smo jučer već dali bazu da je čovjek duhovno biće, da postoji duhovni segment čovjekovog bića kojeg treba njegovati. E sada, ne znam kako da vam to dočaram, ali u našoj glavi postoji jedan tihi i često put je glasni, kritički glas koji stalno govori i zbog tog glasa mi imamo problema. Zbog tog glasa mi imamo problema i taj glas kaže idi nazad u krevet, lezi tamo, niko ne pita za tebe. Šta ćeš ići među te ljude? To je glas koji non stop govori u našoj podsvijesti. Ali nije to nije samo ono što proizlazi iz nas, nego postoji netko na ovom svijetu ko nastoji unesrećiti ljude. I kad gledam biblijski, samo sam uzeo tri ličnosti, da samo pogledamo kako to izgleda. Eva ide isto kod drveta, zanimljivo, mi ćemo povezati s drvetom puno stvari ovih 6 dana. Ona ide isto kod drveta i dolazi taj glas i njoj kaže uberi to, bit će ti bolje. A ona je bila je sama. Ljudi u samoći imaju veće probleme i veće iskušenje kad su sami, kad su usamljeni. Onda dolazi jedan glas, negativan glas. David, kad je bio sam, ošla njegova vojska, on ostaje u Jeruzalemu i opet glas kaže, idi uberi ono što ti ne pripada. A zabranjeno voće je najslađe. Tuđa žena. Eva je uzela jabuku, pod navodnicima jabuku, ne znamo koji je plod, a on je uzeo tuđu ženu, jer mu je glas rekao opet u samoći, uzmi. A kad je Isus bio 40 dana u samoći, opet je bio u samoći. I sad pazite, to je, moramo znati da postoji negativna strana Sotona koji šapće ljudima. I pazite, on to koristi kad je čovjek u najtežim okolnostima, kada izgubi svoje voljene, kada je usamljen, kada mu se dešavaju, kada dobije otkaz. Razne životne okolnosti i onda dolazi i kad je čovjeku najteže, on šapće, vidi kakav si jadan. Znate koliko ljudi napravi suicid upravo zbog tih zvukova? A ubi se. Ne isplati se živjeti. Niko za tebe ne pita, nikome nije stalo do tebe, ma ukončaj muke. To je razmišljanje ljudi. Ali to je razmišljanje kojim on stavlja u njihov um i zato je potrebno
Potrebno je napraviti, mi imamo, u našim rukama je sklopka. Ja sam imao mali vlakić kad sam bio mali, ja sam određivo kad će on ići, kad neće. U našoj glavi je upravo ta sklopka jedna koju mi možemo svojom rukom, odnosno odlukom, usmjeriti. Jer čuli smo, usamljenost je stanje našeg uma, kojeg mi možemo na lijevo ili na desno. Mi možemo to kontrolirati. E, to je sad malo teže, ali sad ćemo vidjeti kako to ide. I to je zapravo jedan vrlo veliki lijek da znamo da je u našim rukama mogućnost promijeniti taj osjećaj. A idemo sada vidjeti kako to izgleda. Dakle, usamljenost. Kako se riješiti usamljenosti? Mi ćemo se dotaknuti tri segmenta usamljenosti. Naravno, zadnji će biti duhovnost. Međutim, moram napomenuti da ovo je sve povezano. Kao što smo jučer rekli, sve je to povezano i emocionalna usamljenost je jedan od glavnih problema što su zapravo ljudi nesretni. A to se odnosi na emotivni dio čovjekovog bića koji naravno kaže Bogu u Postanku 2.18 nije dobro. To je prva stvar koju kaže Bog da nije dobro. Šta nije dobro? Da je čovjek šta? Sam. Čovjeku je potrebno biće koje će ga nadopuniti, koje će biti s njim, koje će ga upotpuniti. I ta emocionalna usamljenost zna nekada biti vrlo problematična. Ovdje sam napisao, da ne zaboravim, sjećam se dobro jedne djevojke u jednoj crkvi u kojoj sam bio. Mi smo se družili, ona je znala doći u crkvu i ona je bila dosta usamljena, pošto je doselila se tamo i onda ona tražila nekog dečka. A nije mogla naći dečka i postala je onda vrlo nesretna. I onda, umjesto da promijeni način malo svojih čežnji, ona, znate što je radila? Ona se noćima prepuštala filmovima. I to svim nekim romantičnim komedijama gdje je ona svoju depresiju još više hranila jer je gledala, a na filmu znate kako ide, sve ide, op, upoznaju se, odmah sretni, žene se u 3 minute, odmah, a u našem životu baš ne ide u 3 minute. Evo, ja vam mogu reći iz prve ruke. Ona je imala problem. I taj glas, sama si, sama si, sama si, na kraju, znate s kim je završila? Završila je sa jednim oženjenim čovjekom. S jednim oženjenim čovjekom, jer on je bio prvi na kojeg je naletila i odmah da se riješi svoje samoće, uletila je u nešto što je upropastilo mnoštvo sreće. Kako mi možemo riješiti problem usamljenosti? Mladi imaju problem usamljenosti, ali imaju i stari. Kad napusti vas supružnik, to je jedan veliki stres, jedan problem. I onda pogotovo ovaj glas dođe, onda muči ljude. I mnogi nemaju, koliko god je stanje tugovanja prirodno, opet kažem, dolazi taj jedan glas koji muči ljude. I htio bih vam podijeliti jedan savjet kojeg je ova baka rekla. Baka je bila 20 godina udovica. I kaže ona mladiću koji je pitao, pa dobro, kako ste vi svih tih 20 godina sama? Kaže ona, znate šta radim? Ja toliko puta sam u komi bila, toliko sam bila ražalošćena, toliko sam puta bila van svega, ali onda sam naučila nešto čega se pridržavam. Ja uključim tajmer, ona ima tajmer za kuhanje jaja, a mi danas imamo mobitele, znači možemo se napraviti tajmer i ona kaže, ja napravim tajmer na 5 minuta. I u tih 5 minuta kažem, e sad ću biti jadna, nesretna i usamljena. I kad zazvoni tajmer, to je znak da ja prestajem razmišljati o tome. I ja kažem, od sada ću biti sretna i onda počne pjevati ovu pjesmu koju smo mi pjevali nikada sam. I ona kaže, život ide dalje, ja ću pjevati, ja sam bila tužna, ali idemo dalje. I to je jedan jako dobar savjet. Nešto mora nas pokrenuti, ono zvonce koje je označilo prestanak razmišljanja i usmjeravanje na druge stvari. To se mora izvježbati, jer naš um je navikao vraćati se na stare putove, utabane putove, mi moramo prokrčiti novu dobru naviku. Ali to je već psihologija, a time se ja baš ne bavim, ali idemo sve bliže onome. A ima ljudi, pazite sad, ovo je jako interesantno, ima ljudi koji imaju muža i ženu i koji su sretni u braku, imaju djecu. Međutim,
postoji opet druga vrsta usamljenosti i kaže to je socijalna usamljenost. Za Zahija ne znam šta je obiteljski imao posjedu, nemam te informacije, pretpostavljam da je imao dom, jer imao je novaca, mora da je bio oženjen, ali mi imamo izvještaj. Mi smo pročitali, Zahej je bio vrlo nesretan čovjek, zato što je bio usamljen. E zašto je sad bio usamljen? Evo zašto. Mi smo pročitali koje je on imao zanimanje. Jel se sjećate šta smo rekli? On je bio carinik. Međutim, nije on samo bio carinik, nego se on popeo visoko nas, on je bio starješina carinika, on je bio glavni među njima. E sada, moramo napomenuti samo okolnosti kakve su tada vladale. Ko je bio carinik za Židova? Carinik za Židova je bio čovjek, u Talmudu piše, kada carinik upadne u rupu, nemoj mu slučajno pomoći, ostavi ga unutra, grijeh bi bio vaditi ga van. Zašto su se tako ponašali prema carinicima? Zašto Zahej ne ide u gužvu? Ja sam se pitao zašto, prvo bio malog rasta, ali da je on bio normalan čovjek u njihovim očima, oni bi njega pustili, vidi ga, dođi. Ma da je on ušao u mnoštvo, lako bi pokupio koji lakat, jer sad bi iskoristili svi da ga izmlate, ne bi niko znao koga je udario. On neće u gužvu, on zna šta će biti u gužvi. On izbjegava ljude, on je usamljen, jer on je prezren, on je omalovažavan i on ima velikih problema. On je za njih, evo ja sam, baš sam čitao, vidite, evo šta su napravili Pervanu sad, ovaj vikend navijači Torcida, evo stavili su u Četničku, jer on se zalagao, rekao je tamo da su isto genocid naši radili nad njima i sad se oni njemu, on je sada, on je izdajica, on je Juda. I on nije dobro došao sada više u razmišljenjima nekih ljudi. Zato što je drugačije razmišljao. A zamislite sada, a zamislite Zahija sada. Ma on je bio isto na ovakvim transparentima. Ali nije bilo nogometnih utakmica. On je bio na transparentima. On je bio osuđen zato što je surađivao sa neprijateljem. I zato su ga mrzili. Oni ga nisu mogli vidjeti. Pogotovo zato što se popio još više od ostalih. Oni su ga mrzili. On je imao prijatelj, on je bio usamljen. A biti usamljen, to je vrlo teška stvar. Evo, gospođa Marla pisala je za Chicago Tribute članak, gdje je ona otvorila svoju dušu i rekla u članku, kaže, ljudi moji, ja vam moram priznati, ja sam usamljena. Ja sam shvatila da nakon 42 godine ja sam užasno usamljena. Usamljena sam, iako imam predivnog muža i predivnu kćerku, ja sam usamljena. Ja sam toliko zatrpana obavezama sa poslom, ja nemam vremena za nikakvu prijateljicu, za otići s njima porazgovarati, ja sam usamljena. Pogotovo sam čitala priču svojoj kćerkici, kaže ona, o ružnom pačetu. I kaže, ružno pače nije prihvaćeno, nema nikoga i traži tamo koga da nađe, di su njegovi i kaže, konačno nalazi i kaže, nadam se da ću ja tako naći nekoga. I kaže ona, nakon tog članka kojeg je objavila, ljudi su joj stalno prilazili i kaže, zar i ti si usamljena? I kaže da njezina ta kolumna koju je pisala, 7 puta je postala čitanija zbog tog članka. Jer su ljudi, šta? Usamljeni. Nemaju prijatelje. I onda je ona poslije toga napisala u knjigu, kao što vidite, za prijateljstvo. Jako zanimljiv put te žene koja je shvatila problematiku u kojoj se današnje društvo nalazi. Pa mi smo usamljeni. I imam samo par ovoga, iako smo već čuli neke savjete, imam samo par savjeta kratkih, neću ja dugo o ovome jer imamo samo stvarno. Kaže jedan čovjek, tražio sam prijatelja, nije ga nigdje bilo i onda sam postao prijatelj i onda sam ih imao stotine. Ako želimo imati nekoga, uključimo se aktivno, pričajmo s ljudima, pokrenimo mi razgovor s nekim. Nemojmo očekivati pasivno da će neko nama s neba pasti. Moramo se mi uključiti, javimo se mi.
Ostvarimo mi kontakt. A ovo slušanje je toliko fantastično. Slušanje je, savjet kaže jedan pastor koji je radio na radiju, javi mu se čovjek i kaže, ja sam dao oglas da za $5 slušam ljude sat vremena. Samo slušam. Kaže, ja 20 ljudi mi se na dan javilo. A prošle godine za novu godinu vidio sam oglas da čovjek u Hrvatskoj kaže, ja se iznajmljujem. Ako ste usamljeni za novu godinu, ne sjećam se cijene, ali mislim da je bilo negdje oko 100 eura. Ja se iznajmljujem, bit ću s vama cijelu večer. Kaže, ja ću vas nasmijavati, vrlo sam otvoren, pričat ću s vama s najboljim prijateljem. Mi ćemo provesti novu godinu i ja ću biti sa vama. Ja sam siguran da je on imao puno poziva za novu godinu. Jer su ljudi usamljeni. Ljudi čeznu da ih neko sasluša. Ljudi čeznu da ih neko sasluša. I već smo čuli fantastičan savjet. Uključimo se. Uključimo se u neku udrugu. Razmotrimo nešto što nas zanima. Da li je to vezanje gomblena, da li je to badminton, da li je to nogomet. Bilo šta, nešto što nas zanima, nešto o čemu sanja. Možda volimo šiti. Ko zna šta svako od vas voli. Nađite istomišljenike i odmah ćete imati zajedničku temu, odmah ćete imati nekoga. I kućni ljubimac je fantastična stvar. Plus toga što vam kućni ljubimac pomaže da ne budem usamljeni, brat mi kaže sljedeće. Kaže on, brate moj, ja šetam po Jarunu sa svojim psićem, a ono, meni ženske prilaze, kaže, šta sam oženjen, kaže. Kaže, nabavi si psa, kaže, riješi sve svoje probleme. A morat ću jedno, dva, tri. E, sada, idemo mi na ono što je zapravo jako bitno. I ono što je, što ljudi nisu svjesni, da mi možemo imati i brak jako uspješan i dobar. Što možemo biti okruženi s ljudima. Međutim, i dalje možemo biti usamljeni. Kako je to moguće? Postoji treća, postoji više tih usamljenosti, međutim duhovna ili egzistencionalna usamljenost. Nešto suštinski. E sada, moramo vidjeti tu patologiju čovjekovog bića da znamo zašto smo mi usamljeni. A to potiče tamo opet odakle smo i jučer crpli informacije. To je Biblija, jer Biblija nama govori odakle ta usamljenost? Naime, o čemu se radi? Ja sam ovdje prikaz napravio jedan, nadam se da ćemo moći dobro razumjeti, da vidimo zašto su ljudi usamljeni. Imamo Zaheja koji je usamljen zato što je veliki grešnik. On je svjestan svoje krivice. On je svjestan da je prevario mnoštvo ljudi i on je svjestan da je s Bogom nije na ti. On je udaljen od Boga. I to je ta duhovna usamljenost kada je Bog daleko. On je blizu nas, ali on je daleko. Sami znate kad se posvađate sa mužem ili s djetetom, vi sjedite za istim stolom, ali ste miljama daleko. A tako je i on. On je od Boga ta duhovna dimenzija. Otišao on jako. A vidite da ono što je sad stvar, što je u našoj prirodi, kaže početak odakle to sve potiče. Kad su Adam i Eva sagriješili, Bog im rekao u Edenskom vrtu, kad su bili u prisutnosti Božije, kad su bili s licem u licem, Bog je pričao s njima. Imali su mogućnost u predivnu. Oni su sagriješili i sad pazite kako oni reagiraju. Evo ga kaže, u to čuju korak Jahve, Boga koji je šetao vrtom za dnevnog povjetarca. I kaže, i sakriju se čovjek i njegova žena pred Jahvom, Bogom, među stabla u vrtu. I meni je ovo opet zanimljivo. Gdje su se oni to sakrili? Među stabla. Oni su pobjegli od Boga. Oni su otišli u osam. Oni su se odvojili od Boga. Jer nam Biblija kaže da grijesi rade jaz. Grijesi su ti koji rade rascjep između naših odnosa i Božjih. Ne samo između nas, nego zbog toga su se i oni počeli komešati i imati probleme. Međusobno. I onda su na kraju optužili Boga, pa ti si stvorio tu zmiju, šta da nje nije bilo, ne bi mi izgriješili. Totalna konfuzija. I ono što se dešava, kao što vidite, mi smo sami i prepušteni smo sami, jer smo to sami odabrali. I kao grešnik koji se rađam, ja se rađam u odvojnosti od Boga. Mi nismo
na istoj valnoj dužini zato što sam rođen kao grešnik. I zato se osjećam usamljen, zato što je moja narav navikla na prisutnost Božju, a te prisutnosti nema, zato što sam, kao što vidite na slici, odvojen od Boga. I zato ja u suštini, kad se rađam, cijelog svog života imat ću jednu prazninu, jer ću biti usamljen zato što mi fali netko tko bi prirodno trebao biti tu, a sad ga nema. I u tom je ljepota evanđelja. Što Isus je upravo omogućio ljudima da ne budu sami. Kao što vidite, ovdje je čovjek sam, prepušten sam sebi. Međutim, Isus Krist je došao i pružio ruku ljudima i zbog njega on može biti ovdje sa Bogom. Opet možemo uspostaviti tu vezu koju kada uspostavimo, kad mi uspostavimo vezu s Bogom, a nema ljepše stvari. I ono što mene oduševljava, Isus je upravo došao zato. Jučer smo vidjeli da Bog je taj koji traži čovjeka. Bog je taj koji inzistira da čovjek bude sretan. Bog je taj išao po vrtu i on je tražio Adama u samoći. On je tražio. I sada, evo ga, čitamo dalje ovaj događaj. Kaže, kad dođe Isus na ono mjesto, to je drvo, pogleda gore i reče mu Zaheju, siđi brzo, jer danas moram prebivati u tvojoj kući. U tvojoj kući ja želim prebivati. A on siđe brzo i primi ga s radošću. On je bio van sebe. Čovječe, pa netko se želi sa mnom družiti. Ja imam prije, a pazite, Isus je bio, on je bio slavniji od Elvisa. Ljudi su bili van sebe šta je on radio. I takav slavan čovjek želi doći u moju kuću. Isus želi doći u moju kuću. Isus želi napuniti moju kuću sa njegovom prisutnošću. To je prava stvar. I odmah je došla radost, vidite. Odmah dolazi radost. Međutim, sad dolazi ta stvar što Zahej je napravio taj korak. Više nije sam, nego je sada sa Bogom. Upravo zbog Isusa Krista. Mi ćemo o krivici, problem krivnje, rješavati za dva dana. Jako zanimljiva stvar. Sada nećemo o tome govoriti, nego ćemo za dva dana. Međutim, nama je sada bitno. Kada Bog uđe u naš život, kada mi shvatimo da On je s nama, kad mi imamo zajednicu s Njim, onda se puno toga mijenja. Evo šta se mijenja. Evo ga šta se mijenja. Kada Bog riješi našu duhovnu samoću, egzistencionalnu samoću, tu najvažniju, onda rješava i socijalnu. Jer što se dešava? Evo ga teoretski, mi gledamo teoretski i praktično iz Biblije. Kada je Zahej bio prihvaćen od strane Boga, kad ga je Bog prihvatio i Bog mu je tada rekao, on više nije grešnik, nego je on sada sin Abrahamov, odnosno on sada pripada velikoj obitelji, on pripada meni. On nije grešnik, on je moje dijete. I kad je Zahej to shvatio, da je njemu oprošteno, da je on prihvaćen, on je obnovio zajednicu s Bogom, a samim time odjedanput on ide kod svojih susjeda. On ide kod svojih susjeda i vidjet ćemo to, on vraća novce. On rješava odnose odjedanput, vidite, zbog duhovne stvarnosti u njegovom životu, socijalna stvarnost, odnosno odnosi s ljudima su se odmah popravili. Ista stvar je sa Samarijankom, o njoj smo isto jučer govorili. Ona je sama, ne želi kontakt s nikim. Dolazi u kontakt sa Isusom i sve te ljude koje nije htjela vidjeti, izbjegavala, odjedanput ona trči i nasred raga kaže, ljudi moji, ja sam našla Isusa. I odjedanput ona bez problema priča s ljudima. Dakle, sljedeća je situacija. Moram ispričati o mom prijatelju Marijanu. Ja jako volim tog čovjeka, ma to je meni bilo tako predivno iskustvo. Vidite, lako je propovijedati nakon 12 godina, samo iskustva mogu ovako iz rukava, na početku je bilo grdo, teško, jer šta ćete, nema, niste puni priča, a sada već, kako je to meni bilo predivno. Čovjek je bio na predavanjima koji su bili pod naslovom Isus put, istina i život. I baš ih je imao naš govornik koji je bio sad za vikend ovdje, profesor doktor Radiša Antić. On je to držao tamo kod nas. I taj čovjek je dobio letak.
dobio je letak, a bio je usamljen. On je doma bio i slabo je vidio. I nemam pojma kako je on se odazvao, ali on je došao na prvo predavanje. Njemu se to jako svidjelo, on je došao na drugo predavanje, na treće, na svim predavanjima je bio. I predavanje završilo i tamo sam isto njima rekao, ako ko želi, može se naći sa mnom, i to opet vama kažem, ako ko želi, ako ima želju, možemo se naći, možemo pričati o Bogu, možemo proučavati. Ja sam raspoložen od sljedećeg tjedna, raspoložen sam za posjete, mi ćemo moći pričati. Tako sam i kod njega otišao i počeli smo i Bibliju proučavati, ali on je bio oduševljen sa Isusom, a bio je usamljen. I odjedanput doživljava takav mir doživljava, takve lijepe stvari doživljava. I počeo dolaziti u crkvu. A crkva je zapravo mjesto koje je Bog namijenio za sve usamljene ljude. Jer tu smo svi zajedno, jedna obitelj velika. I on dolazi u crkvu i zanimljivo, jedan čovjek s biciklom dolazi kod njega, jedan naš iz crkve, dolazi kod njega svaki drugi dan, jedno 8-9 km vozi u jednom smjeru i u drugom. Oni se druže, oni su postali veliki prijatelji. Taj čovjek je dolazio na svako bogoslužje prvi, na svako predavanje prvi, na svaka molitvena druženja, on je dolazio prvi. Znate zašto? A nije bio sam više. Ušao Bog u njegov život i on je toliko bio oduševljen. A sa Bogom je dobio mnoštvo prijatelja. I kao što vidite, njegov život je bio ispunjen. On je bio usamljen. On je bio ispunjen sa Bogom i sa ljudima. I to je predivna stvar. Ali ima jedan na ovoj zemlji koji je bio najusamljeniji. A to je bio Isus Krist. On je bio najusamljeniji. Kaže, k svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Isus je nama dao formulu kako da živimo usamljenim životom. Kako je to moguće? Pazite, on je došao kod svojih i bio je totalno usamljen. Kaže, Izaija opisuje isto koji Zaheja. Isus je znao kako se Zaheja osjeća. Jer je isto i on sam proživljavao i tek će proživjeti. Prezren bijaše, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama od kog svako lice otklanja. Prezren bijaše, odvrgnut. I to kad u židovskom tekstu vidite dva put prezren, onda znači da je bio zbilja prezren, omalovažavan, stavljen sa strane. I kad se sjetimo šta je Isus proživljavao, to je bila kalvarija. Kaže on isto tako, lisice imaju gdje biti, a ja nemam gdje biti. On je bio ostavljen i od svojih učenika. Juda ga je izdao, Petar se zanijekao, svi su ga napustili i on je išao sam da jednostavno rješava sudbonosna pitanja. Bio je sam. Međutim, on je nama dao formulu. I kaže on sljedeće. Onaj koji me posla, sa mnom je. Onaj koji me posla sa mnom je i ne ostavlja me sama. Jer ja uvijek činim što je njemu milo. On me nikad ne ostavlja sama. Zato je on i otišao u osamu. On je bio usamljen, zato je i išao u osamu. A vidite, velika je razlika između osame i usamljenosti. Osamu ja biram da budem sam. Međutim, usamljenost natjerava me životne okolnosti. I ovo je sada važno. Pouka za sve nas. Kad smo usamljeni, kad nam sve lađe tonu, kad nam je najteže u životu, napravimo ono što je Isus radio. A to je, on je bio svjestan očeve prisutnosti u svom životu, zato što je on bio ovisan o tom odnosu. I zapravo Isus želi biti i naš najbolji prijatelj. A to je naučio i David. Ista stvar. Kaže, podsmijeh postadoh svim neprijateljima svojim, susjedstvu svojim užas, znancima svojim strašilo, tko me vidi na putu bježi od mene. To kaže David. On je isto tako imao problema i vukla ga je depresija. I onda isto lijepe psalme pisao, on je kroz pjesmu osjećao isto tako i Božju prisutnost. Međutim, on je naučio isto tako, ko što je Isus radio, tako je radio i David. I zato kaže, pa da mi je proći dolinom smrti, zla se ne bojim,
Zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica, tvoja utjeha su meni. To je ono što je David naučio. Toliko mu je bilo teško u životu, da je on shvatio da ja u životu ne mogu pregrmiti terete, stres i sve što mi život nameće, a pogotovo kada se osjećam da sam sam. Kad nema nikog pored mene, a da vam ne kažem koliko ljudi mi kaže, koliko mi je ljudi došlo u ured i kažu ja nemam nikog. I sjećam se kad mi je došao čovjek u ured, svi su me napustili, apsolutno svi, ja nemam nikoga, a znam da ti moraš jer ti si pastor. Kako je on bio nesretan čovjek. Ali on je naučio dobiti Božju prisutnost u svom životu. I čovjek je dan danas sretan. On svaki dan počinje s Bogom. Svaki dan počinje s Bogom jer je naučio da mu Bog daje stabilnost, mir i sreću i u toku dana mu pomaže. To je on naučio. Indijanci svoju djecu odgajaju na jako zanimljive načine. I jednom zgodom, kada su zapravo 13 godina, sa 13 godina dotle su već naučili i loviti sa lukom i strijelom i hvata tamo stoku i divljač i sve živo. Međutim, sa 13 godina im je prijelazno razdoblje. I onda mali, mladi Indijanac dobija jedan ritual kojeg mora proći. Naime, on je prvi puta u životu suočen sa hrabrošću. On mora pokazati da je hrabar, odnosno mora se učeličiti malo. Do tog trenutka nikad nije bio prepušten sam sebi. I onda oni njega odvedu iz plemena, zavežu mu oči, on ne zna ni gdje se nalazi. I onda ga odvedu, odvežu mu oči i kažu sad ćeš prespavati sam ovdje cijelu noć. E, da znate samo kako je nezgodno biti sam po noći, na okolnostima koje ne poznate i u mogućnostima razno raznih životinja. Da ne pitam samo koliko od vas se boji pauka ili žohara, a zmija, to ne smijem ni spomenuti. A on se morao s tim suočiti sa svakim šumom. On je razmišljao hoće li me sad hijena napasti ili će me tigar rastrgati ili šta će biti. Jako je to neizvjesno. Međutim, ujutro kad sviće zora, kad je svitala zora, on je vidio fino proplanak, vidio je drveće, vidio je predivne boje potoka. Međutim, onda je vidio siluetu jednog čovjeka koji tamo stoji i onda se preplašio. Ko je sad to? A ono, vidio je luk i strijelu i čovjeka, a zapravo taj čovjek je bio njegov otac. Koji je cijelu noć bio tamo. Cijelu noć je stajao pored svoga sina. Cijelu noć. A to je ono što mi moramo naučiti. Nama se čini da će nas svaka nesreća zadesiti, da će nam se život srušiti, da smo ugroženi toliko, sami se borimo u ovom svijetu, a ne znamo da naš Otac Nebeski stoji pored nas koji kaže ja sam s tobom do kraja svijeta, ja sam s tobom. To je ono što Bog želi da naučimo, da položimo ispit vjernosti, odnosno hrabrosti, jer ono što Bog čini kroz prošlo što je radio, on je usamljene vođe nadahnuo hrabrošću i im je rekao ja sam s vama, ne bojte se. Mogli su raditi velike stvari. Usamljene proroke je nadahnuo sa hrabrošću, odvažnošću. I oni su prorokovali, iako su se svi okrenuli protiv njih. Usamljene apostole nadahnuo s nadom i oni su znali u kojem smjeru idu i nisu se obazirali. A onda ovu priču za kraj vam moram ispričati. Da li poznajete ovog čovjeka? Tako je. Martin Luther King. Čovjek koji se u svom životu suočio sa klevetom, sa mlaćenjem, tukli su ga, ogovarali, zatvarali, osuđivali, pokušavali su ga ubiti, ali on se nije dao. On je bio borac za ljudska prava. I kad je imao 26 godina, on je imao jedno veliko iskustvo. Naime, već su ga mnogi ganjali,
Htjeli su ga već ubiti i onda policija ga zaustavi radi prebrze vožnje. Vozio je 10 na sat previše, to se kod nas tolerira. On je išao u zatvor zbog toga, pa su ga tamo mučili jer normalno nije im trebalo puno povoda za to. Međutim, on se nije predavao, ali te večeri, kad se već sve zahuktalo, te večeri je dobio poziv telefonski. A telefonski poziv je počeo sa "Hej niga." U prijevodu, kako bi to mogli prevesti? Meni je nekako to neuzgodno prevesti, ali... "Crnčugo, imam za tebe vijest," to kaže zvuk iz telefona. "Imam za tebe vijest. Za 3 dana, ako se ne odseliš odavdje, raznijećemo ti glavu i tvoju kuću." Kad je telefonski razgovor bio završen, on je sjedio na stolici svojoj, pio je kavu i kaže: "Gledam ja svoju kćerku kako spava, pa si mislim, ja više ne mogu staviti rizik njezinog života, to je prerizično. Pa gleda svoju ženu, milu, odanu, predanu, kaže, to je prevelik rizik, ja ću odustati od ovoga." I kaže on, prvi puta u životu, ja sam htio reći, sad ćemo vidjeti zapravo kako ta religija funkcionira. I onda je prvi puta rekao zapravo, kleknuo je ispod te kave, ispod tog stola, on je kleknuo i rekao: "O Bože, vidi, ja sam se borio do sada za tvoja načela, ja sam se borio za istinu, borio sam se za pravdu, borio sam se za ljudska prava, ali ovo je za mene previše. Ja ne mogu. Ja sam slab. Ja sam shrvan. Ja sam obeshrabren. Ja ne mogu dalje. Ja sam gotov." I kad je on to rekao, onda je kaže, čuo sam tihi glas u mojim mislima koji mi je rekao: "Martine, idi naprijed. Bori se i dalje za ljudska prava. Ne odustaj, jer ja sam s tobom. Ja sam s tobom. Ja ću te čuvati. Idi naprijed." I kaže, ja sam osjetio da sam ja u Božjim rukama. I kaže on, ja sam te večeri doživio ohrabrenje zbog kojeg sam nastavio. A 3 dana nakon poziva, bomba je uistinu i eksplodirala u predvoru njegove kuće. Međutim, nikome se ništa nije dogodilo. I on kaže sljedeće: "Ja sam naučio toga dana. Ja sam naučio toga dana da ja nisam sam. Da mene Bog drži, da mene Bog čuva. Koliko god da sam usamljen sa svojim idejama koje imam, koliko god da mi je teško, ja znam da nisam sam." A to je ono što Bog želi sve nas naučiti. Bog želi da u ovom životu u kojem jesmo, mi se nećemo suočiti sa mirom i radošću i svakoga dana. Ne, bit će problema, velikih životnih problema, ali kroz ta životna problema Bog nama daje jedno obećanje koje bih volio da si zapišete, da ga imate negdje pri ruci, da ga imate svakog dana, jer je to zapravo terapija. To je terapija za naš um koji je opterećen sa glasovima koji kažu: "Sam si, jadan si, nećeš uspjeti, odustani, prekini, ubi se." Kaže nama obećanje: "Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne gledaj plašljivo naokolo, jer ja sam Bog tvoj. Ja te krijepim, ja te pomažem, ja te podupirem jakom desnicom." U mojoj Bibliji kaže pobjedničkom desnicom svojom. "Ja sam Gospod Bog tvoj, koji te držim za desnicu, koji ti govorim ne boj se, ja sam tvoj pomoćnik." Bog je naš pomoćnik, Bog želi nas držati za ruku, Bog želi da shvatimo da je on pored nas u svakom trenutku, i kad imamo tu viziju u našem životu, kad imamo tu istinu, činjenicu, život će nam biti puno ljepši, jer nećemo biti sami. Nećemo biti sami. On je naš najbolji prijatelj. Prijatelji će nas iznevjeriti kad tad. Ja sam se opekao i ovo ljeto sam doživio svašta. Međutim, Bog nas nikad neće iznevjeriti.
uvijek će biti tu. On je naš najbolji prijatelj. Najbolji prijatelj. Kad nam je najteže, kad nam je najteže u životu i kad smo najusamljeniji, napravimo ono što je napravio Martin Luther King. Padnimo na koljena i kažemo: Bože, Bože, ja više ne mogu. Koliko ljudi je takih shrbano došlo i reklo: Bože, ja više ne mogu. Odustajem. A onda je Bog rekao: nećeš ti odustati, jer ja ću biti pored tebe, ja ću biti s tobom i nema odustajanja. To je ono što Bog želi da mi imamo u našem životu. Njegovu prisutnost, a to je najveći blagoslov, najveća nagrada koju čovjek može dobiti. Najveća pobjeda. Taj mir sa spoznajom da nismo sami, jer to nam daje smisao života. I koliko god da se ljudi oko nas vrzmaju, vi ćete moći izaći ponosno na ulicu. I Zahije je ponosno poslije mogao ići sa spoznajom da on nije sam. I doće ljudi koji će biti, međutim, kako se to sve skupo promijenilo? Čovjek je mogao čista obraza izaći van i biti sretan. Bog želi da budemo sretni, jer usamljeni ljudi nisu sretni. Kradljivac sreće je usamljenost. Kradljivac sreće je onaj glas koji kaže: nećeš uspjeti, odustani. Međutim, lijek za to je Božje obećanje i Božja prisutnost. Ja sam s tobom, usmjeri svoj um na to. Mi imamo mogućnost biranja o čemu ćemo razmišljati, čime ćemo puniti naš um. Napunimo naš um sa istinom o Božjoj prisutnosti i ljubavi i ono što želi učiniti u našem životu. On želi biti u svakom trenutku s nama, ma u svakom trenutku. Koliko god nam je teško, recimo to Bogu, Bog će sve izravnati. Bog se nikad neće oglušiti na vapaj napaćene, usamljene duše. To moramo znati. Zahije je najbolji primjer kojeg možemo izdvojiti. Najusamljeniji pored Isusa. Najusamljeniji. Od koga su svi okrenuli pogled, prezirali, on je bio prihvaćen i samim time je bio promijenjen. Nadam se da ste dobili nešto večeras od onoga što Biblija nas naučava. A to je da je Isus taj koji je rješenje za naš problem. Isus nas voli, Isus pruža ruku, Isus je prijatelj, Isus želi ući u tvoj dom isto tako večeras. Pa hajdemo ga zazvati da uđe u naš život i da uživamo njegove prisutnosti bez obzira na prošlost, bez obzira na sve, jer on želi da budemo dio velike njegove obitelji. Pa evo, ja bih vas pozvao da svi sklopimo oči, svoje ruke, da se pomolimo. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti na predivnoj istini. Hvala ti na predivnoj istini da možemo riješiti pitanje svoje usamljenosti. Svi mi nosimo ožiljke i probleme u našem životu zbog kojih smo usamljeni i često puta smo prepušteni sami sebi i osjećamo da smo daleko od tebe i da naš život je bez kontrole. Molimo te, dragi Oče, da večeras uđeš u naš život, da očistiš naše grijehe, da opereš naš um i da nam pomogneš da se usmjerimo na tvoja obećanja, da budemo sigurni da si pored nas. Objavi nam svakom se, Gospode, večeras već i daj nam sigurnost spasenja, sigurnost tvoje prisutnosti, jer ti čezneš da budeš sa nama, da se družiš s nama i da ispuniš naš dom, našu obitelj, naše susjedstvo sa svojom prisutnošću. Nas dva kao nas dva najbolja prijatelja da budemo, tako da svako doživi tebe kao svog najboljeg prijatelja. Evo, Gospode, daj da budu iskustvo svakog od nas i da živimo sa tobom, jer sa tobom ove zemaljski problemi postaju ne porazi, nego pobjede i rješenje upravo u tebi. Nauči nas, Gospode, da ti se obratimo i ne zapusti nas nikad, i kad odemo od tebe daleko i kad se sakrijemo daleko u drveće i kad mislimo da niko nas ne može dokučiti, tvoja ljubav nas može dokučiti koliko god daleko da smo otišli, koliko god da smo usamljeni. Ti imaš riječi utjehe, sigurnosti i nade za svakog od nas. Hvala ti, dragi Oče, na tome i sretni smo što te poznajemo kao spasitelja, kao otkupitelja kojemu je stalo do svog čovječanstva. Hvala ti na tome, u Kristovo ime. Amen.